Pozdrav svima i dobrodošli u novi video. Danas ću vam pokazati novu Sightmark Mini Shade termalnu optiku, a pri kraju videa osvrnut ćemo se i na Inforce Arc ručne svjetiljke. Ovo nije terenski test, već prvi pregled uređaja, raspakiravanje, sadržaj pakiranja, glavne značajke i prvi dojmovi. A u sljedećem videu slijedi pravi test na terenu. Pa krenimo sa raspakiravanjem. U pakiranju se nalazi sama optika, nosač, potrebni dodaci i dokumentacija. Zatim imamo dvije Inforce Arc svjetiljke, jedna veća Arc 650, druga je manja Arc 350 i dvije Sightmark prenosne baterije. Na prvi pogled Mini Shade ostavlja dojam vrlo kompaktne i čvrsto izrađene termalne optike. Kućište je aluminijsko, što znači da je dovoljno robustno za korištenje u zahtjevnim uvjetima, a istovremeno zadržava malu masu. Postoje dva modela optike ovisno o povećanju, 2 do 16 ili 3,5 do 28 puta. A ja na testiranju imam ovu drugu verziju. Ovo je model namijenjen lovcima koji žele jednostavnu i praktičnu termalnu optiku. Opremljen je termalnim senzorom rezolucije 256x192 piksela, zaslonom rezolucije 1280x720, te nudi optičko i digitalno povećanje ovisno o modelu. Mini Shade nudi 5 paleta prikaza, 10 različitih končanica i čak 9 boja končanice, tako da svatko može prilagoditi prikaz svojim navikama i uvjetima na terenu. Također podržava spremanje 5 različitih profila za oružje, što je vrlo praktično ako optiku koristite na više pušaka. Još jedna korisna mogućnost je ugrađeno snimanje videa sa zvukom, tako da svoje lovove ili promatranja možete zabilježiti bez dodatne opreme. A napajanje je putem dvije CR123A baterije, a moguće je koristiti i vanjski izvor napajanja preko USB-a. Sljedeći korak je montiranje uređaja na pušku i testiranje rada na terenu, o čemu ću govoriti u sljedećem videu. Zašto sam vam htjela pokazati ovu optiku? Zato jer pokazuje da kvalitetna termalna optika ne mora biti skupa. Prije kraja nekoliko riječi o Inforce Arc ručnim svjetiljkama. Na testiranje sam dobila dvije. Prva je manja Inforce Arc 350 LR. Vrlo impresivna svjetiljka sa 1200 lumena početne snage i domet snopa čak do 529 metara. Druga je Inforce Arc 650 LR, 1400 lumena početne snage i domet snopa do 600 metara. Također su vodootporne do 20 metara dubine. Uvijek tražim kvalitetne ručne svjetiljke i mislim da sam potragu završila ovima. Meni one imaju izuzetno praktičnu primjenu u lovu. Korisne su mi za provjeru opreme prije izlaska na teren, sigurnije kretanje kroz šumu prije svitanja ili nakon zalaska sunca, pronalazak puta do vozila, signalizaciju drugim lovcima, te kao pomoć pri potrazi za odstreljenom divljači ili praćenju krvnog traga, za što mi je nezaobilazno imati pri ruci uvijek jednu kvalitetnu ručnu svjetiljku. Vidimo se u sljedećem videu kada ćemo sve ovo isprobati na terenu.